što želim reći je da definitivno u ovom trenutku nema razloga ni panici, ni daljem širenju straha. To govorim poglavito sada kada smo zaprimili nalaz provedenih vještačenja u centru Ivan Vučetić. Dakle, kao što sam i ovih dana govorio, sve hrvatske institucije od prvog dana rade svoj posao, prate i nadziru situaciju, te transparentno o tome i promptno izvještavaju javnost, tako ćemo to činiti i u budućnosti. Ono što nije dobro nasjedati i poklanjati povjerenje lažnim, neprovjerenim porukama, uznemirujućim elementima, jer to samo doprinosi širenju panike i straha. Zasad se čini, dakle, da se radi samo o jednom dokazanom slučaju kemijske ozljede probavnog trakta i to uzrokovane određenom lužnatom tekućinom. U tom kontekstu pročitat ću vam nalaz Centra za forenzička ispitivanja i vještačenja Ivan Vučetić, koji je probao vještačenje spornih i nespornih uzoraka koja su mu dostavljena temeljem naloga Općinskog državnog odvjetništva u Rijeci. Dakle, rezultati vještačenja tekućine iz čaše koju je konzumirala oštećena osoba podudaraju se sa fizikalno-kemijskim svojstvima sa tekućinom iz bočice bezalkoholnog pića sa okusom kojemu je bila poslužena i analizom je utvrđeno da se radi o jako lužnatim vodenim otopinama sa pH vrijednostima preko 13. Temeljem utvrđenog kemijskog sastava može se zaključiti da se radi o nekakvom sredstvu za pranje ili odmašćivanje. Stoga vjerujemo u ovom trenutku, kao što sam i rekao, da je riječ o izoliranom slučaju gdje je bolesnik koji se nalazi u Rijeci, za kojeg znamo od prvog trenutka da je najozbiljniji bolestan i jedini koji je oštećen u ovom događaju.